Pizza margherita, kapričoza, slavonska, 4 vrste sira, seljačka, sa plodovima mora. Ona je jedna od najpoznatijih, najrasprostrenijih talijanskih specijaliteta u svijetu. Toliko da ju je UNESCO proglasio svjetskom baštinom, a danas slavi svoj dan. Naime, odabir 17. siječnja za svjetski dan pice nije slučajan. Katolička crkva danas slavi svetog Antona Pustinjaka, zaštitnika pekara i pizzajola. Prvi recept za picu, kako je danas poznajemo, objavljen je u lokalnim novinama u Napolju 1858. godine, gdje je opisan način na koji se pripremala prava napoljska pica tih godina, a sastojala se od mozzarelle, rajčice i bosiljka. 30 godina kasnije dogodio se bitan preokret u povijesti ovoga jela. Naime, 1889. godine Napolj je posjetio tadašnji kralj Umberto I sa suprugom kraljicom Margheritom iz Savoje. Vladar je dočekao Rafael Esposito, najbolji pizza majstor tog vremena, koji je za njih napravio 3 različite vrste pice. Jedno od njih danas poznajemo kao pizza margherita. Ime je dobila u čast kraljice kojoj se jako svidjela pizza, a boje njezinih sastojaka, zelena bosiljak, bijela mozzarella i crvena rajčica simboliziraju zastavu Italije. A već kada spominjemo Napolj, ne možemo se ne dotaknuti mjesta u kojem je nastala jedna od najstarijih pizza na svijetu, a riječ je o kultnoj pizzeriji L'Antica Pizzeria da Michele. Ova pizzerija, osnovana 1870. godine, ponosno nosi titul jedne od najstarijih pizzerija u svijetu, oduševljavajući posjetitelje svojom autentičnom napolitanskom pizzom i pričom koja seže kroz generacije. Ovaj prostor nije samo restoran, to je mjesto gdje se tradicija, povijest i gastronomska vještina spajaju kako bi stvorili jedinstveno iskustvo za svakoga gosta. Scena iz filma Jedi, moli, voli, u kojoj Julia Roberts jede pizzu, upravo je snimljena tamo. Pizza, koja kako smo vidjeli je nastala u Napolju, danas se radi u svakom kutku svijeta. Brašno, tijesto, dodaci, ekskluzivne kombinacije, beskonačne su varijante. U koju god zemlju idete, pizzu ćete pronaći. Belgija i Meksiko vole pizzu sa ananasom. Njemačka, Austrija i Švicarska preferiraju staviti na nju prženi krumpir, salamu i slaninu. Francuska je začini kozim sirom i šunkom, a kod nas je definitivno obilna s paprikom, lukom, raznim sirevima. Ukratko, strast prema pizzi je globalna. Ali tko je jede najviše na svijetu? Najveći potrošači su Amerikanci sa 13 kg po osobi godišnje, dok u Europi prednjače Talijani sa 8 kg godišnje. Koliko se proizvodi? U Italiji gotovo 3 milijarde pice godišnje, što u smislu sastojaka znači tijekom cijele godine 200 milijuna kilograma brašna, 225 milijuna kilograma mozzarelle, 30 milijuna kilograma maslinova ulja i 260 milijuna kilograma umaka od rajčice. Zato svjetski dan pice prilika je da se podsjetimo što picu čini najomiljenijim jelom na svijetu.